Ministar policije, odnosno ministar unutarnjih poslova. I postavit ću pisano za sljedeću sjednicu određena pitanja, to ću jedno od tih pitanja, da ste nedavno dali svoju suglasnost da na mjesto načelnika sektora kriminalističke policije MUP-a ŽZH imenuje policijski službenik Petar Skoko, prijašnji šef PRIM PU Ljubuški, koji nema uvjete za taj posao. Znači, nema uvjete za taj posao. Znači, ima dva čina niže od potrebnih. On je, koliko mi je poznato, inspektora. Za tu poziciju je potrebno imati čin samostalno ili glavnog inspektora. Zašto to radi ako već imate policijske službenike s adekvatnim činovima, slično i u policijskim upravama, gdje se također na rukovodnim pozicijama policiji koji nemaju, na pozicijama policajci koji nemaju uvjete za te pozicije. Primjerice, zapovjednik PP Grude, zapovjednik PP Široki, a vi im dajete suglasnost, dok s druge strane imate policajaca koji imaju adekvatne činove, ali očito ministre nisu podobni. Ja se, gospodine predsjedniče vlade, kod vas utičem za ovakve stvari. Ja se utičem predsjedniče vlade kod vas da ovim stvarima se malo razgovara ozbiljnije. Ja se utičem kod vas, znači, čemu činovati, da imaju plaće, visoke činove, ja više ne znam da nam se ovakve stvari dešavaju. Sve ovo, člana ministru, 26, odnosno nakon izmjena i dopuna, 23 zakona o ministarstvu unutarnjih poslova govori da se ovo sve ništa ne može dešavati bez suglasnosti ministra. Znači, komesar to radi, što me uputilo prvi put na komesar, ja sam ovdje imao dosta rasprava iz ovih oblasti policije i sa ministrom Boracom, ministrom Davidom, jer je prema tome, znači, sve ovo što je ovako, znači, ne može biti bez suglasnosti ministra. Morate nam pojasniti ovo što su rekao, ćete dobiti pismenu formu, evo ovdje, to ću predati, tako dalje. Da sad, ministar, umjesto se pohvalio, samo sekundu, predsjedniče, molim, evo. Ja sam čekao svi kolege, aktuelni sad, da ne prekorači, evo. Ministar, ovdje, znači, prije nekih mjesec dana, evropskih razmjera, znači, otkrivena, oduzeta, znači, kokain 124 kila, ne znam, ima 30 miliona tržišne vrijednosti ulične, da naše ministarstvo unutarnjih poslova, neka bilo koja policijska uprava, znači, nije održala bilo kakvu tiskovnu konferenciju, da se pohvali da su to, znači, nakon prijave uposlenika tamo, da su to napravili, pa se to taj predmet dao sitni i tako dalje. Mislim, i ste vidjeli, svjedok ste, kroz medije se moglo pročitati u zadnjih 6 mjeseci godinu dana, da policijska uprava Široki vrije, imala raznih akcija, ne znam, ova, toba, ona, gdje su otkrili konzumiranje, prodaju ovih narkotika, za različite drugih policijskih uprava, niko ništa. Da li je Širokom Rijeku stvarno, je li središte, a nisam sigurno da je ovo baš ta balkanska ruta, nije ovo pogranično područje za različite, svih ovih drugih općina, nešto i ove druge uprave tamo stvarno nema, ovakvih situacija i tih narkotika, ili policijske uprave, ili policija ne radi dovoljno dobro ko u policijskom upravu Široki Brijeg, a vidite koliko su oni imali tih zapreda, prilike, kroz medije smo prošli, bar deset. Evo, ne morate vi ili možete neke opaske dati na ove ovdje moje, možemo imati raspravu, ali evo, nešto od ovih će biti pisani puti. Hvala. Zahvaljujem raspravu. Šta bi bilo zastupnik Jurišić radio da nema ministra unutarnjih poslova, ja se pitam, očito sam sjedio i čekao kraj sjednice. Iznijeli ste niz onako paušalnih informacija, rekao bi čak i neistina, odakle početi, više ne mogu sve ni sjeti što ste govorili. Znači, nije istina da se nigdje ne otkriva djela po drogi, nego u Širokom Brijegu prije 10 dana ste imali u Ljubuškom jedno kazneno djelo zlouporaba droga gdje je uhapšen čovjek sa isto vrlo vjerojatno kokainom, odnijet će se na analizu. U jednoj raspravi prije neka dva mjeseca ste zamjerali zašto nije
smijenjena iz drugih policijskih uprava, evo vidite, u Široko nismo smijenili nikoga zato što to dobro radi. Tada ste nam zamjerali što nisu smijenili. Što se tiče izvješća unutarnje kontrole, evo kad ovako inzistirate na njemu, podnesete to fino pismenim putem zahtjeva upravo policije. Evo ja očekujem, ukoliko zakon to dozvoljava, da će on to vam onda fino dati na uvid. Ukoliko ne dozvoljava, ukoliko to mora biti tajno, onda neka bude tako. Ali vidim da inzistirate na tome, pa fino pismeno zatražite. Ovo što ste na kraju bi se najavili pismeno, dobit ćete odgovor. Ukoliko ima još nekih stvari koje treba, stojimo na raspolaganju. Čemu je sljedeće pitanje? Na sljedećem skupštini će morati biti pitanje. Znači, ko su vam ljudi, načelnici, na čelu svih sektora? Kako se zovu? Koji imaju čin? Koje su godište? Šta su završili i kada? A počet ćemo malo i o diplomama. Znači, to će biti naredno moje pitanje na sljedećoj sjednici. Mislim, to sam vam već najavio, pa ćemo mi vidjeti onda ko je gdje s kojim čin. Kao što sam vam rekao, znači zamjenik u Ljubuškom je čovjek koji ima dva čina više. Vi imali ovdje vjerovati da govorim sam. Pa nema, ja sam, moj posao je i vaš posao, vi radite, nadam se prositi. Moj posao je vrlo konkretan. Znači, nema izmišljanja. Na tome, možemo samo govoriti o konkretnim stvarima. Zahvaljujem.